Danas imamo posebnu zvijezdu našeg festivala, a to je Darija Blaževć. Djevojčica koja je svima uspjela dokazati da radom i velikim zalaganjem, bez obzira na sve njene poteškoće, njezin san se može ostvariti. Darija, pored pjevanja, je aktivan član karate kluba u Skopljak. Večeras će nam pjevat pjesmu Hajde da ludujemo od njezinog idola pjevačice Tajči. Zato, molim vas, pozdravimo ju jednim velikim pjeskom u znak podrške.